Otvara se jedan jedini server koji će vam više ikad trebati u životu. E sad nekim od vas, sve možda čudno jer vi neki od vas već znaju da ja već vodim server jako jako dugo i onda sad ono otvara novi server video kao šta je to. E pa za vas koji ne znate, e pa imamo praktički nekoliko servera. I sad u čemu je stvar dolazi do neke velike promjena, počinje jedna nova sezona SMP-a, imamo Creative server, imamo Roleplay Survival, imamo i četvrti server koji će doći, tako da ima stvarno puno toga. Zašto kažem da jedan jedini server koji će vam više ikad trebati? Ne treba vam Discord, ne treba vam Instagram, ne trebate čak ni na youtube bit biti, ne morate ništa, samo je dovoljno da uđete na IP, uđete u server i igrate. Tako da to je sve što će vam trebati, ako i trebate znat nalazi će vam se u igre. Tako da ne treba vam ništa, možete samo igrati. A sad, šta je ovdje sada nalazi? Ja se nalazim u samo serveru koji služi kao zagrijavanje za to sve, zato što ovo sve i dalje vam nije dostupno, bit će dostupno kad, jednom kad vidite, jednom kad nestane ovaj Aternos IP koji vidite u opisu videa. Pogledajte, evo sad ogledajte ovaj video, pogledajte opis videa. Na vrhu vam se nalazi taj Aternos IP, to je znači da i dalje ova, ajmo reći, zagrija, faza zagrijavanja, gdje možete ući, malo proći kroz ovu mapu, mapa je neka kasnom, mapa, evo pogledajte sad u video, imate dakle dvorac koji je tu od prije, selo koje mi igrači pravimo tu, evo ovo je moja kuća, tu gradimo svoje selo i sad, zašto volim novu mapu, velika je možda 1000 puta tisuću, i imate ovu šumu koja vodi, znači put koji vodi do dvorca, vi se spavnate tamo negdje daleko u šumi, vi morate doslovno doći, što je praktički nemoguće jer šuma je gusta pa mobova to okon dana a mobova je kracato jer nema tunela. I onda samo za doć do ovdje, treba će vam jako puno, bit nećemo biti dosadni u prevodu. I onda kad dođete ovdje, dosta itema nije dostupno, morate se stvarno satra da bi preživali, tako dakle, da imate ono što radite. Dobro, to je Aternos. Ovo je dakle faza zagrijavanja, ovo nema veze sa serverom koji ja pravim, ovo je samo ajmo reći dok se to ne otvori. Sad, idući, iduće linkove koje bi mogli vidjeti, to su vam najvjerojatnije Discord, on će na najvjerojatnije biti u vrhu. Discord vam služi za to da vi možete imati neke evente, možete pratiti evente, možete poznati druge igrače, praviti svoje timove i možete biti u voice chatu, komunicirati s drugim igračima. Stvarno imate tu benefita, pogotovo ako želite igrati stalno, imat ćete dosta toga i splatit će vam se da budete tu. Ako nemate Discord, eto, instalirajte ga i dođite tu. Idući link koji će vidjeti, to će vam biti Instagram. Ako se vama ne da, ako je vama Minecraft samo, ajmo reći jedan put, jedan put ću ući. Instagram vam je sasvim dovoljan. Imat ćete najvažnije obaveštenja tamo, imat ćete neka videa, slike i tako dalje. I također ćete imati neke nagradne igre čak i na toj lokaciji. Sad imamo također YouTube kanal. To je za vaš one ljude koji žele biti u toku sa ništa se događa, koji žele pamtit neke, koji žele stvarati neke uspomene. Suvjerujem da će tu dovršavati videa, najboljih baza, nekih eventa i tako dalje. Tako da to će vam biti, ajmo reći, par stvari dodatnih koje možete zapratiti. A sad, o tom serveru. Koji su to serveri koji se otvaraju? Dakle, od javnih servera, imat ćemo roleplay survival koji se otvara u 11. mjesecu. To je najavljeno već odavno i to vam je kao mega server, ogromna mapa, hrpa, plugin na roleplay, možete biti šta god dođete. Neće se niko djerati u vas, ne morate znati nikoga da bi tu igrali, samo uđete, igra i opustite se, može biti šta god dođeš. Ako ti je do rata, ako ti je do mire i tako dalje, imaš sve. Biće vam trailer za to i na ovom kanalu i na Meridianovom kanalu, tako da ako vas zanima kako će to izgledat imate tu. A ako već sad želite kako će izgledat, kako će izgledat, postoji nešto na Patreonu što se zove Early Access, to ostavit ćemo baš na dnu, ćemo ostaviti i, link od Patreona. Early Access 3 eura mjesečno, možete znat šta će sve to biti u serveru prije svih ostalih i možete isplanirati svoj plan kako će izgledat. Sad, uh, imamo privatni SMP. Ako si youtuber, ako si kreator, ako, ako si ono baš neki, ajmo reći, try harder, samo, ajmo reći, voliš igra Minecraft, ima stvarno razlog da igraš Minecraft, želiš stvoriti neki benefit sebi od toga, e onda je privatni taj SMP najbolji. Sezona 2 kreće, on će biti prvi server od svih ovih koji će se otvoriti. Uh, ulazi se putem prijava, linkovit prijava će on isto tako biti u opisu ovog videa. Uh, i to je to znači što se tiče privatnog SMP-a. Uh, što se tiče idućeg servera, to će biti kreativ. Dakle ovako, imamo dvije vrste kreativa. Prvi je javni kreativ koji može ući bilo ko. Imate svoje plotove i tu možete graditi, onda uzmete sebi sliku i im napravili ste neku građu, imate sliku i tako dalje. To je ono osnovni program za buildera, ako neko želi buildati. Imate i premium builder koji će se, uh, nažalost, za one koje ne mogu plaćat, ali ovo će se plaćati iz razloga što stvarno se može napraviti profit i oni koji se bave sa građevinama to razume, so, stoga im cifra od 5 eura nije puno. Imate pristup custom mapi, tako uh, dakle da se ne morate uopće baviti sa izgranjom uh, terena, nego jednostavno iskopirate sebi teren koji ste pronašli. I onda imate sve plagine, vam, sve plagine na ovom svitu koje postoje, koje će vam pomoći da vi napravite sebi uh, mapu, vrhunsku sliku i tako dalje i onda imate jednu, a, besplatno, jedno besplatno spremanje a, mjesečno za svoju bazu. Znači napravite nekako dvorac, želite dobiti šematik, želite tu građevinu prodat a, imate jedan put pravo mjesečno da vi tu građevinu dobijete i da onda vi prodajete dalje kako god želite. Tako da ono, imamo stvarno sve za sve. Ako si kreator, ako si youtuber, ako si, a, ako si builder i zabave, ako si builder za ozbiljno, ako si kreator i zabave, ako si kreator za ozbiljno, ako si bilo šta, sve živo imamo. Tako da, mislim da čak je to. Biće još jedan server koji će to biti najvratnije nešto pvp orijentirano, s obzirom da toga ajmo reći nedostaje za nas. Uh, to će onda biti to, to je sve što trebate imat. Uh, linkovi su svi u opisu, uđite u šta je više toga moguće. Uh, ako želite ući u privatni SMP, to ćemo još što spomenuti. Ako želite ući na privatni SMP bez da ste graditelj, bez da ste youtuber, streamer, tako dalje, onda imate još dva načina, a prvi način vam je da glasate za server uh, i da budete top 1 u mjesecu za glasanje. Ako ste top 1 u glasanju imate 14 dana u privatnom smp u pristup. Drugi način na koji možete ući je da dovedete šta više ljudi je moguće, cifra to vam stvarno ne mora biti puno ljudi, mislim da čak sa četvero petero dovedenih ljudi, mjesečno imate broj 1, top 1 mjesto u invajtovima, tako da pozivajte ljude u Discord server sa trajnim linkom, to je bitno, nemojte to iskoristiti, to neko istekne. Uh, pozovite ljude i dobit ćete isto tako 14 dana pristup privatnom SMP-u. I eto, to vam je to. Vidimo se u serveru. Evo na ona ternosu. Dođite eto nakon ovog videa ako ste pogledali dođite. Idemo igrat i vidimo se.